Ministarstvo znanosti i obrazovanja u suradnji s akademskom mrežom CARNET razvilo je modul nacionalnog informacijskog upisa u prvi razred osnovne škole. Roditelji prijavu za upis u prvi razred osnovne škole raditi putem sustava e-građanin. Roditelji, vjerujemo da su to generacije koje su informatizirane i da ne očekujemo nekakve veće probleme prilikom prijave u e-sustav. E-upis je rađen za sve osnivače škola na području čitave županije. Naš prijedlog je u potpunosti spreman. 22.2., znači u četvrtak, počinju prijave od strane roditelja. Te i u toj aplikaciji će između ostalog moći odabrati da li će dijete pohađati produženi boravak, koji će strani jezik učiti, koji izborni predmet i da li će ići na vjeronauk. Prijave će trajati do 31. ožujka, a nakon toga kreće utvrđivanje psihofizičkog stanja djeteta. Mi smo imali sastanak i sa školskim liječnicima, oni već također imaju popise, tako da doista ne očekujemo neke poteškoće. Ravnateljice dviju najvećih osnovnih škola na području županije, Milan Brozović Kastav i Sveti Matej Viškovo, istaknule su kako je sve spremno za upis prvašića, a bude li kakvih problema, pozvali su roditelji da se obrate školama prema upisnom području. Na našoj upisnoj listi za našu školu vidljivo je 210 učenika, odnosno polaznika za prvi razred osnovne škole u Viškovu. U planu je izgradnja područnih škola u Marinićima te Rešetarima, koje će omogućiti učenicima rad u jednoj smjeni. Iščekujemo našu novu područnu školu. Plan sve teče po planu i ja se nadam da ćemo mi cjelodnevnu nastavu dočekat u još jednoj novoj zgradi. Govorilo se o upisima u srednje škole. Riječ je o broju od 2588 osmaša, što je 136 učenika više nego lani. Što se tiče upisa u prvi razred srednje škole, znači bit će 2820 slobodnih mjesta za naše učenike. Novitet u odnosu na prošlu školsku godinu je povećanje broja upisnih mjesta u gimnazijskim programima. I ono što je poslastica ovih upisa, u prvoj Sušačkoj hrvatskoj gimnaziji predlažemo dva umjetnička programa, plesač klasičnog baleta i plesač suvremenog plesa, kako bi imali kontinuitet obzirom da imamo pri osnovnoj školi Vežica ta dva programa. Radi se o vertikali, jel tako, o omogućavanju učenicima koji pohađaju plesne programe u županiji, a i šire, da nastave to obrazovanje na srednjoškolskoj razini. Velika stvar za Sušačku gimnaziju je i dodatni prirodoslovno-matematički razred koji je ušao u strukturu upisa županije.